Ovo je meditacija za vas i vašeg učitelja, vašeg gurua. Udobno se smjestite. I ispred sebe zamislite da sjedi vaš učitelj. I zamislite da ga gledate duboko u oči. Budite svjesni svoga srca. I zamislite da se predivna zlatna svjetlost iz vašeg srca povezuje sa predivnom zlatnom svjetlosti u srcu vašeg učitelja. I recite, od mog srca, tvome srcu, obasipam te s puno ljubavi i privrženosti, bezuvjetno. Vaš učitelj vam odgovara, od mog srca, tvome srcu, ispunjavam te s tako puno ljubavi i privrženosti, bezuvjetno. A zatim jedan drugome duboko pogledajte u oči i recite, naša srca su jedna. Duboko udahnite i osjetite da se vaša srca stapaju poput jednoga. I tako jest. Nastavite gledati jedan drugoga u oči, a svoje svjesnosti dopustite da bude na vašem čelu, u vašoj čelnoj čakri. Tri prsta iznad ažna čakre. I samo zamislite predivnu zlatnu svjetlost koja se iz vaše čelne čakre povezuje s čelnom čakrom vašeg učitelja. I recite, duhovna bit u meni poštuje duhovnu bit u tebi. Naše duše su jedno. Thank you.
Isto tako, vaš učitelj osjeća povezanost sa vašom prednjom čelnom čakrom i kaže, naše duše su jedno. A zatim osjetite povezanost istovremeno kroz srčane i čelne čakre. I dok nastavljate gledati još dublje jedan drugome u oči, recite, volim te, naša srca su jedno, naše duše su jedno. A zatim osjetite da se svaka stanica, svaka čestica vašeg bića povezuje sve dublje i dublje. I stapaju se u jedno. Svoje svjesnosti dopustite da se podigne iznad vaše krunske čakre. U blještavu, briljantnu svjetlost iznad vaše glave. Osjetite sve dublju i dublju ljubav. I dopustite svoje biti da se podigne još više i više i da se stopi s tom briljantnom svjetlošću. Mi smo jedno. Postoji samo jednota. Budite mirni i dopustite da bude i sve otpustite. Postoji samo božanska ljubav.
iskusite duboku, bezuvjetnu ljubav i slatkoću, kako prožimaju svaki dio vašeg bića. I zapamtite da su one stalan dio vas. Postoje samo ljubav i slatkoća. I tako jest. Nježno i polako otvorite oči i nastavite osjećati ljubav i slatkoću. Atma, namaste. Blagoslovi svima.